prisutan je dosta, naši ljudi isto po ljekarne navalilo, kupuje sve lijekove koje može doslovno bez upita nadležnog liječnika koje da koristi. Što vi predlažete? Da li da uzima na svoju ruku ili... Ja sam kontaktirao se s ravnateljem zavoda, gospodinom Wilsonom Crncem, koji je kontaktirao sve ljekarne u smislu opskrbe lijekovima. Opskrbe lijekovima nema potrebe, znači za panikom, lijekovi će biti dostupni svi, nema zabrane ni uvoza, sad je povećana potražnja zbog ovih, zbog dijelom panike koja se javila među našim žiteljima. Međutim, apeliram, znači, bez prijeke potrebe za izlaskom po lijekove, nemojte ih uzimati bez recepta, konzultirajte se s liječnikom, otvoreni su telefoni domova zdravlja, internetski se mogu, znači, preko našeg elektronskog kartona propisati lijekovi, možete ih podići u ljekarnu, nema potrebe za gumilanjem lijekova, jer ova situacija će sigurno još određeni period trajati, ali ti lijekovi koji uzimate, znači, nepotrebno da ih gomilate. Bit će ih moguće nabaviti u narednih par tjedana i mjeseci.